Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dragi prijatelji, moj današnji gost je Slavko Kulić, znanstvenik cijenjen i poznat od Brisela do Kine u oba smjera ove naše planete. Gospodin Kulić, dobrodan i dobrodošli. Hvala lijepo na pozivu. Evo, tu smo malo slagali taj popis, dakle, znači vaš rad na filozofskim znanstvenim forumima u svijetu je vrlo poznat, cijenjen. Tu je, dakle, sudionik ste Libanonskog savjeta, ekonomskih foruma, Komisije za denuklearizaciju Europe, Komisije za etiku, 400 znanstvenih radova, 70 knjiga, ali u svjetskim bibliotekama, 4 fakulteta usput završenja i tako dalje. Dobro, i diplome Oxforda, Cambridgea za znanost i tako dalje. Mogli bi to nabrajati, ali ovaj ćemo razgovor nema se baviti potrebe, da. Drugim temama. Nismo se dugo vidjeli, ne? Ja sjećam se... Prvi puta smo mi razgovarali 2007. godine. Da, kad je onako situacija u Hrvatskoj još lijepo izgledala, išlo je to onako sve nekako, penjalo se uzbrdo. I tada kad se došli u studio i sjeli sa svojim onako odgovorima na teme neke koje su tada bile aktualne, ja sam ostao sam malo šokiran, izgledali ste mi ono kao da ste malo paranoični u tim svojim nekim katastrofičnim predviđanjima. Već sljedeće godine, 2008. se je počelo odmotavati klupko, a evo do danas je... Nažalost, velika većina toga se obistinila, a čućemo dakle kakve su prognoze za budućnost. Međutim, evo da krenemo, s obzirom da smo u predizbornoj kampanji, ne? Koliko se u Hrvatskoj zaista stvarne političke moći događa na toj političkoj areni, odnosno koliko će birači, glasajući za ovu ili za onu neku političku opciju, zaista odlučivati o sudbini Hrvatske? Da. Na 3 milijuna glasača je nešto više. Hrvatska je imala oko 325 političkih organizacija na javnoj sceni u polju političkog darvinizma u borbi za vlast. Danas ih imamo negdje oko 150 koje pretendiraju da preuzmu vlast nad hrvatskom stvarnošću. Ja pratim i taj dio istine evolucionizma, sekularizma, ateizma i tog političkog darvinizma. Ono što uspijem razumjeti u toj političkoj borbi, kod mene nitko ne bi dobio mogućnost da se kandidira, da bilo koga, bilo kuda i povodom bilo čega vodi. To se odnosi i na ove takozvane moćne političke organizacije, to se odnosi i na sve ostale političke organizacije koje imaju jednu potrebu za vlašću. Nitko od njih ne razumije da dolazak na vlast pretpostavlja nekakvu moć, jer je moć mogućnost presudnog utjecaja na izbor alternative drugog bez njegove volje. Nitko od njih nema tu razinu poimanja svijeta, Europe i hrvatske stvarnosti. Nakon 1991. godine, kada je došlo do razlaza kao izlaza iz projekta Jugoslavije, od tada do danas na tlu bivše Jugoslavije rodilo se ili se izrodilo nekoliko političkih tvorevina koje još nisu države. To vrijedi i za Hrvatsku, i za Sloveniju, i za Srbiju i tako dalje. To su ipak neke političke tvorevine, vidjet ćemo u što će one evoluirati. Koje budite precizni na koje? To mislim na projekt političkog vladanja stvarnošću, koju ne razumiju. Što znači da je projekt vladanja ono pomoću čega se manipulira stvarnošću i narodom. Narod je isključen iz politike, a radnici su isključeni iz ekonomije. Pa se otvara pitanje čime oni zapravo upravljaju,
ako ne rješavanjem problema koje ima narod zakonito u životu koji prakticira, a isto tako i probleme radnika ili radničke klase koja je ostala ili opstala nakon 1991. godine. 1991. godine je došlo do nacionalizacije društvenog vlasništva. 55 godina na javnoj sceni poučavam da politička vlast nije imala ni doktrinarnog, ni filozofskog, ni teorijskog uporišta da to nacionalizira, jer se radi o grupnom vlasništvu, a grupno vlasništvo mi učimo i na politologiji, i ekonomiji, i pravu, da je to privatno vlasništvo. Prema tome otvara se pitanje kako oduzeti vlasništvo koje pripada onima koji su ga stvarali, a to je 2 milijuna zaposlenih do 1991. godine, i onda ga prodavati ili davati kroz pretvorbu i privatizaciju, kroz zlouporabu zakonitosti nekom drugom. Znači, to se odnosi na ono što je došlo u Fond državne imovine, a kasnije u takozvano ministarstvo, ja bih to rekao, otete imovine, a ne ministarstvo državne imovine. Znači, jer to nikad denacionalizacija 90. je zapravo bila još jedna... Još jedna koja nije imala nikakvog uporišta, jer je grupno vlasništvo privatno vlasništvo. To je važno da hrvatska javnost i hrvatska stvarnost zna, jer otvaram pitanje legaliteta i legitimiteta vlasničke osnovice hrvatskog poduzetništva. Nije slučajno da stranci neće da ulažu u hrvatsko gospodarstvo, pa ni u ono što se zovu investicije koje mi priželjkujemo. Dobro, na hrvatskoj političkoj pozornici, koja sad postaje vrlo živahna u sljedećih 40-ak dana, tu su ti glavni igrači koje već u različitim kombinacijama gledamo ti zadnjih 20-30 godina, znači stožene stranke HDZ, SDP, tu su sada, pojavljuju se alternative, Škori, Domovinski pokret, onda ove neke ime i prezime stranke, znači naravno ove manjinske koncepcije. E sad, koji su zapravo ti gremi koji zaista donose odluke o sudbini Hrvatske, počeši od ovih nekih vrlo pipljih stvari, dakle raspolaganje imovinom, raspolaganjem novcima, finansijski tokovi. Ne može nijedan državni resor ne može funkcionirati bez novca. Stalno smo u minusu u odnosu na 100 potrošenih kuna, mi imamo recimo 60 zarađenih ili tu negdje omjer 40 se zadužujemo. Dakle, tko su ti gremi koji zaista u nekakvim pozadinskim pozicijama donose odluke, a političke stranke su zapravo samo ta kulisa potjenkim. Pridjevi koji im pridajete ne stoji. Od 1991. godine do danas, u 15 sati, Hrvatska nikad nije bila politički konstituirana u smislu subjekta kulture i subjekta civilizacije. Poučavamo na filozofiji, ekonomiji i pravu, da bez političkog konstrukta nema pravnog konstrukta. Zaključno, hrvatska stvarnost je bez konstrukta i političkog i pravnog. Nijedna politička organizacija do danas nije razumjela da u Hrvatskom saboru ne mogu biti niti jednog sata, jer ne razumiju političku borbu u kojoj tako strasno sudjeluju da bi oni vladali. Zaključno, mi opozicije nismo imali od 1991. godine do danas, jer nikad nismo doživjeli, niti postoji dokument, o višestranačkom konsenzusu o tipu socijalnih odnosa koje prakticiramo u Hrvatskoj. To vrijedi za Sloveniju, to vrijedi za Srbiju, za Makedoniju, BiH i Crnu Goru. Što znači da su to političke tvorevine bez političkog i pravnog konstrukta i da ta stvarnost živi bez konstrukta i živi pod stalnom političkom borbom za ovlasti radi prevlasti. Koliko se onda ta promjena vlasti zapravo dogodila, odnosno nije dogodila? One se uopće nisu dogodile. Promjene se nisu dogodile jer se ne može promijenjati ili mijenjati ono što nikad nije konstituirano. Pa priče o reformama, nečega što nikad nije formirano, je zastrašujući pokazatelj neznanja i političkih stranaka i oni koji misle da vode u stvarnost. Znači, osnovna znanja
o političkom darvinizmu, o geobiosocijalnom tipu ili geobiopolitičkom tipu organizacije naroda kao subjekta kulture u smislu borbe za svoj opstanak, stvarajući nove i dodane vrijednosti, a ne život i rad i organizacija vlasti na dug. Što znači da je hrvatskoj stvarnosti i hrvatskoj javnosti nametnut koncept vladavine na dug. Takozvana dužnička ekonomija, to je izobličenost stvarnosti. Nametnuta je šleper ekonomija umjesto stvaranja novih i dodanih vrijednosti u industrijskoj proizvodnji i poljoprivrednoj proizvodnji, što znači da do dana danas nijedna politička stranka nije promišljala da organizira hrvatski narod ili narod u Hrvatskoj u smislu subjekta kulture i subjekta civilizacije. Znači, nedostaje nam osnovna znanja o subjektu kulture kao subjektu civilizacije. Kultura je ključ opstanka naroda ovoga prostora, tu gdje jesmo, jer imamo sve prirodne, pa bi rekao i društvene pretpostavke da opstanemo kao subjekt kulture, ali i sebe, pomoću sebe, jer na dug to ne možemo. Oni koji nam nude dug kao oblik postojanja, nude nam podložnost. To nam nudi i crkva u smislu datosti, prijeti nam zahtjevom podložnosti kroz pobožnost, a sekularizam i evolucionizam prijete nam pravom jačeg kroz diktaturu zadatog. Znači, dato i zadato oblikuje ovu stvarnost bez da ova stvarnost je u mogućnosti da to razumije zašto se to tako događa. Znači, živimo u podložnosti kao obliku postojanja. To je najteži oblik postojanja, jer se u njemu tako opstat ne može. A dobro, zašto ljudi, odnosno recimo političke neke opcije, stranke, pristaju na takav način poslovanja, one, vladanja, da, gospodarenja? One sebe nude da vladaju u stvarnošću, ne razumijeći da iza tih političkih odluka postoji odgovornost. One sebe nude kao da su Bogom date, a ne razumiju stvarnost kojom hoće upravljati. Prema tome, radi se po mom mišljenju o problemu mentalnog skopa, mentalne strukture, i to nazadne mentalne strukture, ja bih rekao čak i bolesnog mentaliteta, kad tako hoće vlast i pohlepu za svim što je ostalo raspoloživo od prije 1991. godine. Znači, radi se o problemu mentalnog sklopa koji je bolestan. Je li tu sad, onda ulazimo u prostor, možda da budem vrlo, koliko je tu prisutno neznanje, a koliko zapravo ulazimo sad u prostor jedne vrste korupcije? Korupcije kao rekli bi možda jedna, dakle ne samo pitanje lakomosti prema brzoj zaradi, nego i jedna korupcija koja je posljedica jednog deformacije vrijednostnih sustava, prije svega morala, ali i jedne poslovne tradicije nekako ukalupljene u zadnjih 50-70 godina. Na samom početku sam vas upozorio da ova stvarnost nema konstrukta, što znači da nema koncepcije dugoročnog razvoja života i nema vrijednosti orijentacije ni vrijednosti koncepcije. Što znači da takva stvarnost troši svu sinergiju u mjestu i ne približava se nikakvim ciljevima, već ta stvarnost nestaje u mjestu. Ako je kapitalizam kao retrogradno društvo prihvaćen kao oblik postojanja budućnosti ove stvarnosti, znajući da kapitalizam nije moralno društvo, kapitalizam nije nemoralno društvo, kapitalizam je amoralno društvo. U amoralnom društvu je sve moguće. Pa i ovo o čemu govorite kad je u pitanju korupcija, a problem korupcije ili problemom korupcije bavi se pravna država, državno odvjetništvo. I ono nije za našu raspravu. Što znači da mi o tom i ne možemo govoriti osim o uzrocima onoga što je pohlepa, što je zapravo težnja prisvajanju bez stvaranja. Temeljni princip prisvajanja je nasilan. Za nasilno prisvajanje u prirodi i društvu mi prakticiramo nasilno školovanje, odnosno pripremanje. Prema tome, mi smo sve dublje u polju političkog darvinizma i temeljimo socijalne odnose na sve dubljem sukobu.
Sukob nije i ne može biti temeljni princip evolucije. Koja tu linija? Koji su što znači sukoba? Da smo prihvatili sa kapitalizmom, tim primitivnim kapitalizmom, prihvatili smo i liberalnu i novu liberalnu teoriju kao da su ta zvanja i znanja ispravna. Da, ta znanja uopće nisu... Ali korupcija već postala, kako bih rekao, jedan pogotovo legalan mehanizam. Ali zato što nema vrijednosti orijentacije, nema vrijednosti koncepcije i nema pravnog poretka. Ako ja mogu doći do onog što mi treba, a da mi nitko ne može zapriječiti, jer pravnog poretka nema. Drugo, pravne norme koje smo mi stvarali od 1991. godine do 13. godine do pravne stečevine, negdje oko 270-280 tisuća tih pravnih norme u čijem stvaranju narod nije sudjelovao. Ako narod nije sudjelovao u tim pravnim normama, onda te pravne norme i ne vrijede za taj svoj narod. Ali je poznato da zdrav pojedinac i zdrav narod poštiva norme svoga društva ako je sudjelovao u njihovu stvaranju. To je bilo do 2013. godine, do takozvanog članstva u Europskoj uniji. Tada smo prihvatili pravnu stečevinu kao svoje pravo. Onoga časa kada smo prihvatili pravnu stečevinu kao svoje pravo, izgubili smo pravo na svoju kulturu i naša kultura više nije naše pravo. Znači, neko nas je u Hrvatskom saboru koji je potpisao tu pravnu stečevinu gurnuo duboko u proces asimilacije bez znanja naroda. Na tu temu se nije očitovala ni Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, ni bilo koje sveučilište, ni takozvana znanost. Što znači da smo prešutjeli proces nestajanja naroda ovoga prostora kao subjekta kulture prije nek smo postali subjekt civilizacije. Ali evo to recimo pristup Europskoj uniji, dakle taj referendum koji se dogodio i izmjena zakona. Pitanje je tog referenduma. Ali to je jedna od rijetkih situacija gdje se dogodio konsenzus. Nije bilo konsenza jer je mali broj ljudi izišao. Ne, ali mislim političkih stranaka u sabor. Što se tiče političkih stranaka, političke stranke nisu pozvane. Ni jedna. A više stranačje, konsenzusa o više stranačju nema. O poziciji hrvatskog naroda kao subjekta kulture. Pa se otvara pitanje ko je to mogao pojedinačno? Jer s naslova pojedine političke stranke nitko nije mogao donijeti odluku o procesu asimilacije hrvatskog naroda sa temeljem prava jačeg. Prema tome, taj proces asimilacije hrvatskog naroda kao subjekta kulture u takozvanu Evropsku uniju, koja počiva na projektu moćnih, je jedna od najupitnijih pitanja i pitanja odgovornosti onih koji su donijeli takvu odluku. Bilo političke stranke, bilo u saboru, bilo s manjinom, bilo s većinom, a zna se da to nema legitimitet, ima legalnost. Nije narod donio, ali su neki iz naroda, eto. Tako je, neki su... Možda više od jednoga. Neki su sebi uzurpirali to pravo da odlučuju u ime naroda, jer pojam odgovornosti koji ste malo prije spominjali ne postoji. E, a sad kad govorimo o korupciji kao tom jednom... To je posljedica. Korupcija je posljedica. Ona je postala poluga funkcioniranja ovog društva. Ali ona nije, narav korupcije nije određena samo zakonskim normama, dakle pa u refleksiji na zakonske norme se ona očita, nego ona je postala već dio morala, moralnog opredeljenja. Ne može postati dio morala jer je poznato, da, i poznato je da je moral ono što uređuje odnose među silama, a politika ono što uređuje odnose među, politika ono što uređuje odnose među silama, a moral ono što uređuje odnose među ljudima. Zato politika nikad nije trebala moralne ljude ili pak moralni ljudi ništa nisu mogli napraviti politici. Prema tome, pozivanje na moral u okolnostima naše stvarnosti je potpuno neutemeljeno. Riječi poput pragmatizma, oportunizma u opisnom dijelu, recimo, viših ciljeva, izbora trenutka, političkih, recimo, dakle, političkog djelovanja, to su sve neke izvedenice koje zapravo na neki način opravdavaju princip korupcije. Ne da opravdavaju, ne mogu ga pravdati, jer korupciju ne može pravdati niko. Problem u tome je što one toleriraju korupciju kao način
uključivanja u proces odlučivanja. Bilo da se radi o političkoj korupciji, kupoprodaja tih zastupnika ili zapravo nezakonitog stjecanja imovinske koristi i bilo čega. Znači, tu je zapravo problem tolerancije korupcije, a ne zapravo korupcija kao neki instrument, kao neki legalizirani instrument vladanja. E sad, kako bi sve to bilo moguće? Je li to zato što su se ljudi pokvarili ili je cijeli sustav tih normativnih akata u Hrvatskoj? U pravu ste kad insistirate na tome, problem je u sustavu, jer je sustav sam po sebi koruptivan. Znači, priroda kapitalističkog sustava je korupcija, priroda. Prema te, taj sustav ide za profitom. I sve ono što osigurava osvajanje ili ostvarivanje profita. Prema tome, priroda sustava socijalnih odnosa koji su nam nametnuti, jer mi još nemamo tog konstrukta za koji bi se opredijelili u smislu više stranačje. Prema tome, od 1991. do danas, kod nas još uvijek odlučuje jednopartijski sustav odlučivanja. E sad već ulazimo onda u prostor političke korupcije. Evo sad kako se tu, imate, slažu se, evo recimo da. Sad aktualno su razno razne koalicijske kombinacije koje se slažu tu sada u oči početka ove kampanje i čujem, razgovaram sa jako puno ljudi i to čega se naslušam, kakvi su sve karte na stolu kad se pregovara i kakvi sve igrači pregovaraju i koji su načini, dakle koja je tu jedna razina u spektru od pokvarenosti pa do jedne komedije, recimo. Tu ne možemo to što se događa pripisati isključivo političkim strankama. Znači, sekularizmu, ateizmu, evolucionizmu. Kolaboracionizam sekularizma i sakramentizma, znači evolucionizma i kreacionizma, je na dijelu. Ta kolaboracija, kako ste vidio, da zapravo svakog dana nekoga od tih političkih stranaka podupire ili podržava, što znači da se radi o kolaboraciji ta dva važeća, a ne valjana ljudska mišljenja, vjerskog i političkog. A znanstveno mišljenje nemamo, jer mi nemamo ekonomske neovisnosti znanosti, prema tome ni neovisnog znanstvenog mišljenja koje bi bilo opozit tome što se događa na polju tog kolaboracionizma ili sakramentizma i tog sekularizma. Prema tome, to je zatamjelo zapravo tu političku borbu, jer se to bože ne zna za koga je crkva, a zna se. E sad, ta partitokracija koju imamo u Saboru, dakle, to je jedno... To je jedno, u stvari, koalicijska partitokracija. Dakle, mi imamo to jedno, dakle, lobi koji se formiraju oko pojedinih koalicija koje traju otprilike onoliko koliko ih vežu neki interesi. Ne? Da, sad... Godinu dana, cijeli mandat ili ponekad i dulje. Ne? E sad, je li upravo ta politička korupcija razlog svemu tome ili se radi o jednom obliku stranačke korupcije koje se isključivo vodi, dakle, sa ciljem onog ulaska Hajduka u hajdučku špilju i podjela pljena, to su državni resori. Ne? Nakon smrti predsjednika Tuđmana ili takozvane autoritarne vlasti, hrvatska stvarnost je prihvatila autokratsku ili teoautokratsku vlast koja posreduje slobodu pojedinca i gospodarstva i naroda sa centrima moći za sve veću cijenu. I ta takozvana vlast ima svoju partitokraciju, ima svoje mehanizme, pa čak i kroz tu takozvanu koaliciju. Međutim, ta oblik civilizacijskog ustroja naroda ovoga prostora otvara pitanje kojem tipu i prirodi socijalnih odnosa i civilizacijskih odnosa pripada ta država. Od Kanta do Hegela. Ti veliki umovi Evrope ostavili su Evropi, pa i Hrvatskoj, tu autokratsku državu koja posreduje slobodu pojedinca, gospodarstva i naroda sa centrima moći i na tome temelji vlast. I tu se rodila i legalizirala, institucionalizirala i legalizirala politička vlast na dug. Neka narod ovoga prostora zna da toj partitokraciji nitko nije dao legitimaciju za takav način vlast.
ustrojavanja naroda ovoga prostora, posebno ne u organizaciji njegovog života i posebno ne u pitanju njegove budućnosti, jer je to lažno. Dobro, ali evo, ja pravo sad biti malo konkretniji, recimo sad na političkoj pozornici su tu HDZ i SDP i sad evo recimo Domovinski pokret Miroslava Škore, možda su trenutno najjače političke opcije koje ulaze u ring, tu će biti još cijeli niz nekih malih strančica ili koalicija, ne? Vidite li dakle u tom prostoru ipak neki tračak nade, dakle, da postoji barem neki potencijal ono da se u nešto razvije to? Ono što ja znam, ovaj ću se prvi put pozvat na ono što sam naučio u području politologije. Nema nikakve veze sa zdravim razumom. Nikad je u pitanju taj savez, ni ono što oni dogovaraju da bi sačuvali vlast. Tko oni? Bilo HDZ koja je računa na Škoru ili Škoru koji računa na HDZ. Jer ni jedni ni drugi nisu u pravu. To bi morali znati oni koji nose titulu doktora znanosti i ne bi smjeli obmanjivati narod da će njihova politička alternativa biti ta pomoću koje će voditi narod ovog prostora. Imam samo jednu jedinu rečenicu ko Škore kad je rekao da državu treba vratiti narodu. To je točno. Međutim, vratiti državu narodu znači da imamo državu, a mi još države nemamo. Mi se moramo suočiti sa stvarnošću koja jeste. U suprotnom, mi ćemo nestati u brdu lažnih odnosa bez obzira ko će biti na vlasti. I ako to narod i znanost ili znanstvenici u Hrvatskoj na to ne upozore, onda oni snose odgovornost za takvu plitku laž da mogu i dalje vladati na dug i da mogu i dalje zapravo ovu stvarnost prepustiti sticaju okolnosti. Ima li, poznajete ljude koji recimo i u HDZ-u i u SDP-u, ali i recimo u tom krugu oko Domovinskog pokreta su recimo glavni ili važni protagonisti budućih pozicija, što već sad kakvi će rezultati im donijeti, ne? Ima li tu ljudi koji imaju sluha za otvaranje i tom jednom racionalnom promatranju, znači znanost, dakle empirija, iskustvo, statistike, procjene, strategija, pa da krenu pravcu? Ovdje nije dovoljan sluh. Marko, ovdje se mora znat što je sociologija države i ako se prihvati funkcija u sociologiji države. On mora biti konsistentan i konsekventan, a ne kao ovo što imamo do sada. Da od 19 ministara, svih 19 je moralo otići jer nisu razumjeli svoju ulogu i nisu razumjeli da opći interes ne mogu zlopotrebiti i u pravcu zapravo vlastitog bogaćenja na štetu naroda biti. Znači, ili partitokracija. Ili to partitokracija. Prema tome, ti ljudi koji su morali napustiti vladu Republike Hrvatske nisu po ničemu mogli ostati u Saboru, jer je to zakonodavna vlast koja je odgovornija od izvršne vlasti. Znači, da mi ne razumijemo sociologiju države, odnosno organizaciju društva, ne razumiju oni koji vode, misle da vode društvo. Prema tome, mi smo zadržali te ljude koji su napravili javnu štetu ili kompromitaciju, da ostanu u Saboru. Prema tome, izgleda da ni vladajući nisu razumjeli odgovornost s naslova vođenja funkcija sociologije države, koje su odgovorne, već se može, kažem, napustiti izvršnu vlast i doći u zakonodavnu vlast, što je 10 puta teže od onog što su bili tamo. Tamo su bili postavljeni i odgovorni su predsjedniku vlade i dobro da ih je smijenio za korektno vršenje tih funkcija sociologije u izvršnoj vlasti. Međutim, to da su se oni mogli vratiti u zakonodavnu vlast, u Hrvatski sabor, to je zapravo tragično za ovu stvarnost. Ali tu se događa onaj princip, ono, revolucija jede svoju djecu, jer kad pogledamo recimo u toj partitokraciji, dakle, da su ti stranački interesi iznad državni, ne, ali tu padaju razni pijuni, evo recimo Kuščević koji je odradio jedan posao na kraju, u interesu, dakle, vladajuće garniture, na kraju plaća
biva žrtvovana, ili recimo sad je opet nastavilo suđenje Fimi mediji, pa sad kad vidimo svi ti protagonisti koji su tada bili unutar hijerarhije stranke na pozicijama i odrađivali taj to su posao ljudi, distribucije novca, danas su izloženi i ostavljeni i odbačeni. Ti ljudi koji su žrtvovani ili odbačeni, zaključno nisu politički zreli da vrše funkciju sociologije države. To je jedno. Koja je to poruka? To je poruka da na javne političke funkcije ne može doći nitko bez provjere osnovnih znanja o sociologiji države. To do sada nitko nije učinio. Znači svaka stranka bi morala ili sama ili prije obavljanja javne funkcije polagat pred nekim povjerenstvom osnovna znanja o sociologiji države. Da ne bi došlo do ovoga da može doći ko hoće na vlast, da može ostati koliko hoće i da može raditi što hoće, a da nema nikakve odgovornosti. Ali to vam je kao u ratu, recimo sad. Kad... Pa je to politički rat. Da, sad recimo, znači, pošaljete jednu diverzantsku skupinu na neprijateljski teritorij da napravi tamo neku akciju, štetu i tako dalje, on to obavi, a i kad se vrati od neprijateljska strana zatraži da ga izručite. Evo, to se događa. To bi uvijek mogla tražiti opozicija da je mi imamo. Znači, ni SDP, ni HDZ nikad nisu bili u opoziciji, jer tog čina višestranačkog konsenzusa u Hrvatskom saboru o tipu socijalnih odnosa do danas nema. Prema tome, nitko nije bio još u funkciji opozicije, mada ja smatram kao sociolog da je funkcija opozicije vrlo važna, ako ne čak i prevažna u odnosu na vladajuću stranku. Jer je to onaj dio korektiva u društvu koji bi morao spriječiti ovo što se događalo, a ga nije niko imao spriječiti, jer niko nije od takozvane aktualne vlasti priznao nikakvu primjedbu onih koji to nisu opozicije. Prema tome, u ovom slučaju, kad je bio SDP i HDZ, moraju razumjeti da oni koji su vladali, da nisu uvažili niti jednu primjedbu njih s naslova opozicije, jer oni nisu opozicija. Točka. Da, to je. A dobro, jel bi onda možda bilo dobro rješenje da se jednostavno iz opozicije svi uđu u vlast, pa da, ne znam, velika koalicija se formira, je li bi tu dovinjalo možda neku stabilnost? S obzirom da su oni svi bili u jednoj političkoj organizaciji, problem je u mentalnom sklopu. Da ni jedni ni drugi ne razumiju sociologiju države u smislu ovoga o čemu govorite, o smislu odgovornosti za ono što se radi. Jer je to praksa pokazala. Znači, hrvatska stvarnost je pokazala da ni jedni ni drugi kad su bili na vlasti, pa ni čak u toj prividnoj opoziciji, da nisu bili odgovorni za ono što rade. Prema tome, njima je požuda za vlašću ili pohota za vlašću zapravo ništa drugo nego ono što ja zovem mentalna oštećenost. Hoću vlada s drugim, a da nisam u stanju razumjeti ništa o tome kakav bi ja trebao biti kad donosim odluke i ono što one znače za druge. Evo sad kad se tu neke rade, neke analize, procjene, s obzirom na sadašnji odnos snaga prema anketama javnog mijenja. Dakle, tu su dvije moguće, dakle, koalicija, recimo HDZ i Domovinski pokret, a druga alternativa je HDZ-SDP. Što vam se čini, dakle, između, ako je, recimo, po sadašnjem, ako su to jedine dvije opcije za stvaranje neke parlamentarne većine, koja je bila razlika za Hrvatsku, recimo, za jednu ili za drugu? Gotovo nikakva. Razlika, osim po onom pridjevu ili nazivu da su ovo desni, a ovi takozvani lijevi. Kada sam istraživao porijeklo doktrine istočne i zapadne, odnosno istočne i zapadne doktrina, odnosno lijeve i desne doktrine, saznao sam da se i lijeva doktrina kao i desna iskazala okrutno prema životu i prirodi. Prema tome podjela na lijeve i desne morala bi zapravo biti dokinuta u procesu razmišljanja oni koji imaju potrebu za vlašću u hrvatskoj stvarnosti. A dobro, te podjele imaju i svoju uporabnu vrijednost u svakodnevnom političkom... Nema, što mi je stvar što nema uporabne vrijednosti, odnosno, naproti... Za manipulaciju, ne? Imaju sposobnost za manipulaciju ili imaju poziciju za manipulaciju. To ne znači da je takva orijentacija bila lijeva, bila desna, ispravna u odnosu na budućnost naroda ovog prostora. E tu sad dolazimo do pitanja odgovornosti, odnosno političke neodgovornosti koja se zapravo nekako institucionalizira. Da, sad otvarate pitanje nakon 30 godina, ono što je trebalo postaviti na samom početku 1991. godine. Jer kako se u Hrvatskoj može dogoditi da, odnosno to se događa zapravo i to je nekako postalo institucionalizirano, dakle da
odgovorna osoba, ministar ili predsjednik upravnog odbora neke velike državne firme i agencije i tako dalje, donese određenu odluku, akt neki, temeljem čega se onda krene u realizaciju nekog posla, koji najčešće završi da je preplaćen višestruko, da. Ta osoba bude prozvana, eventualno smijenjena, u najgore slučaju guli krumpire negde, da. Par mjeseci, ne? A štetu koju napravi se mjeri u milijardama. Ne? I dakle, institucionalizira se model neodgovornosti. Ne, ne da se institucionalizira, nego se tolerira. A odgovornost je sociopsihološka paradigma. Do toga još nitko nije došao u spoznaji. Oni koji se prihvaćaju vlasti ili koji su došli na vlast. Odgovornost je sociopsihološka paradigma. S obzirom da nema odgovornosti za ono što političari rade jer su sebe izuzeli. Saznao sam kod proučavanja kreacionizma i evolucionizma da se čak ni kreacionisti, vjerski deterministi, ne ponašaju u skladu sa Isusovim kodom, još manje sa biblijskim kodom, a isto tako i da se političari ne ponašaju u skladu sa zakonima koje oni donose jer misle da za njih to ne vrijedi. Prema tome i kreacionisti i evolucionisti su traže podložnost, ovi kroz pobožnost, ovi kroz diktaturu prava jačeg, a da nitko nije odgovoran za posljedice svojih odluka, što znači u kulturnom ili u materijalnom pogledu. Prema tome, mi imamo totalno bespismenu političku strukturu koja ne razumije što je vlast i što je, jer svaka vlast bi trebala imati i odgovornosti za sebe. Međutim, taj odnos između takozvane izvršne i sudbene vlasti otvara pitanje ustavnog uređenja, jer Ustav, mi učimo na fakultetima da je Ustav vrijednostno socijalni akt, oblik socijalne organizacije i socijalne egzistencije svih građana, a ne vrijednostno politički akt kao sredstvo manipulacije ovom stvarnošću. Prema tome, odnos između izvršne i zakonodavne vlasti je sporan u ovoj stvarnosti, jer diktat izvršne vlasti, zakonodavne vlasti, znači vlade, saboru, je najveća deformacija koju je ova stvarnost prihvatila ili tolerira. A ona se događa do večeras. To je jezivo, pazite, mi imamo situaciju privatizacija, recimo, razno raznih, od šta ja znam, Hrvatskog Telekoma, INE, ili sad ovo sa Agrokorom, taj stečaj koji se dogodio, iako ga tako nisu nazvali. Gdje su u pitanju izuzetno, nevjerojatno visoke svote novca, dakle, desetine milijardi kuna, gdje se nešto proda po 10 puta nižoj cijeni, gdje se, dakle, napravi šteta, gdje jedan uski krug ljudi tu onda profitira jako puno. Da. I to ide sustavno iz mandata. Da, to ide već odavno. Da, to već ide odavno. Jedna odgovornost je eventualno smjena vlasti ili neki izbori. Ekstreman primjer je bio saniranje 35 hrvatskih banaka sa 87 milijardi kuna i davanje ili prodaja strancima za 5 milijardi kuna. Ja smatram da se radi o kaznenom dijelu protiv naroda, jer narod ovoga prostora to nije smio prešutjeti, ili pak znanost nije smjela prešutjeti takav čin i takvu degradaciju hrvatskog naroda kao subjekta kulture. Znači, ta tolerancija pogrešaka malog broja ljudi koji donose odluke sa kulturnim i materijalnim posljedicama mora biti spriječeno, ako ne od politike i od crkve, a onda ono od takozvane znanosti. Pa evo i takvi problemi, ovo što ste naveli, to je jezivo sa tim, sa prodajom banaka. Ne? Nisu samo prodaje banke. Pa. Dobro, ali evo, tu je najdrastičnije. Već su teži je slučaj sa HT-om, za koji do dan danas zapravo nitko ne zna, niti je vidio taj ugovor. Slučaj sa Plivom i slučaj sa svim što vrijedi u hrvatskoj stvarnosti. Da je to prodato, bud zašto. A da niko nikad nije vidio te ugovore, niti je narod smio pitati, ni bilo tko, što se dogodilo zapravo s tim. Evo, mediji su recimo, kad sad to spominjem, recimo Croatia osiguranje, prema nedemantiranim, rekao bih, medijskim napisima, u trenutku prodaje Croatia osiguranje imala više novaca na računu nego što je cijena po kojoj je bila prodana. Dakle, Croatia banke, zapravo sam pratio taj problem kao sudski vještak i znao sam da Croatia banka ima... Croatia osiguranje ima vrijednost nekretnina. Samo jedna nekretnina je bila vrijednija
od onog što je plaćeno za Croatia. Prema tome, to nitko nije provjeravao, ali je to netko uspio s pozicija političke moći, a zna se i tko. Ko je prodao Croatia osiguranje i kome i za kakve novce. To je tragično bilo neznat ili bilo tragično tolerirati to što se dogodilo tog trenutka. I sad, kakav je to... Dakle, stvori se, tu se onda akumulira problem, dakle, stvori se jedan veliki financijski, jedna velika financijska šteta, koja se onda rješava na način da se jednostavno ide u novo zaduženje, kako bi se to saniralo, zapravo cijelo vrijeme se problemi rješavaju plaćanje. Takav problem ćemo imati sad sa INOM, jer to nije rješeno kako treba i svi do dan danas šutimo, ono što se zove nepoštivanje ugovora od strane MOL-a, a da zapravo uprava ili članovi uprave u INA-i sa hrvatske strane su o tome šutjeli i to prešutjeli. Kao i sad zapravo ta likvidacija rafinerije u Sisku, a izvoz sirove nafte u Mađarsku. I da se to može pravdati kao nekim poslovnim, poželjnim slučajem, a ne zapravo nečim što ovu stvarnost gura... I tehnološki da je... Da, i tehnološki, u svakom pogledu. Međutim, političari to mogu pravdati, to javno, i državna televizija im stoji na raspolaganju, kada pravdaju da je to tako opravdano, a zna se da oni nemaju nikakvog opravdanja da tako što radi, jer Hrvatska gubi supstancu. Hrvatska nije toliko bogata da gubi supstancu, a živjeti na dug. Ovo što je preostalo, 300 nekakvih udjela države u takozvanom državnom vlasništvu, to će ići sad po brzom postupku da će se to likvidirati, što znači da prihod od te prodaje ili u koncesije ili u prodaje ili bilo čemu zakupu, to je moralo biti ta akumulacija sredstva od prodaje tih nekretnina morala ići u fond za investicije koje su bile namijenjene proizvodnji, a ne proračunu. Pa ispada da vlada na dug i vlada na prodaji supstance. To su suštinske stvari, pazite, koje se moraju spriječiti. U suprotnom, ova stvarnost svakog dana je sve siromašnija i sve bespomoćnija. Ali evo, sad kad INA-u spominjete, prije, recimo, unazad 2-3 godine krenula je, dakle, priča o tome, predsjednik Plenković je otvorio temu kako bi Hrvatska otkupila mađarski udio INA-e i vratila INA-u u hrvatske ruke. I sad, krene, dakle, on ključ svega je, dakle, napraviti procjenu vrijednosti i cijena. Cijena o kojoj se tu tada govorilo je daleko veća nego što su Mađari platili za svoj dio u INA-i. Onoga časa... To mi nije jasno nijedan dio. Dakle, država može utjecati na vrijednost INA-e određenim zakonskim normama. Dakle, INA može vrijediti, ne znam, dionica INA-e može vrijediti, ne znam koliko, recimo 100, ali ako se tu, recimo, nekim zakonskim normama digne vrijednost koncesije, ovo, ono, vrijednost dionice može pasti. Zašto država ne koristi svoje državničke ovlasti da utječe na vrijednost nečega, ako želi to kupiti? Onoga časa kada je Vrhovni sud donio odluku o prodaji većinskog vlasništva u INA-i, i kada je bio zato osuđen. Nakon 8 dana tog rješenja da smo pravna država, INA je trebala preći u hrvatsko vlasništvo, a ne kupovati. Prema tome, nikakvo kupovanje ne dolazi u obzir, već je to trebalo samo primijeniti zapravo odluku Vrhovnog suda za kriminalizaciju tih upravljačkih prava. Dolazimo mi sad opet tu na ono ranije pitanje, na tu jednu korupciju koja je zapravo postala nekakav mentalni sklop. Jer kad pogledate, recimo, principijelno, privatizacija, odnosno prodaja INA-e Mađarima, zapravo vrlo principijelno podsjeća na hrvatsko-ugarsku nagodbu iz 1860. Da, ti više što Mađare ostvaruju sad i polugu nad energetskom situacijom u Hrvatskoj, i mi smo na tu temu raspravljali u Hazu na
Vijeću za energetiku i naftu i plin i na to smo više puta upozoravali, međutim, nikada nitko nije uvažio ta naša upozorenja. Znači da politička vlast nije prihvatila i ta upozorenja zapravo o problemima INE i do dana današnjeg mi svakog dana smo sve dublje u problemu s INOM. Međutim, napominjem, slučaj sa HT je daleko teži. Jedino što nam je ostalo još, pazite, HEP koji je već do sada kao subjekt, energetski subjekt i odgovoran za energetsko stanje u Hrvatskoj, iako i on razbijen u nekoliko već dijelova, jedino ostao još o čemu možemo pričati priču. Ovo je sve drugo zapravo otuđeno. Ja sjećam se kad je Hrvatski Telekom prodan Deutsche Telekomu, odnosno taj onaj kontrolni paket kad su ga otkupili, to je 2002. čini mi se. Druge godine, da. Prva stvar koja se dogodila, Deutsche Telekom je utrostručio cijene usluge. Znači, pretplata je otišla puta tri, impulsi su isto tako... I pokrivao gubitke u Deutsche Telekoma u Njemačkoj. Ništa drugo. I onda se postavlja pitanje koja je tu bila logika prodati nešto što je moglo... Pazite, tu ćemo sad opet otvoriti još jedno pitanje o kojem svi šute. Telekom je bio vlasnik 470.000 ugovora o prodaji telefona i tako. Znači, mi vlasnici telefona smo bili zapravo vlasnici te infrastrukture i to se radi o privatnom vlasništu. Nitko nije mogao prodati privatno vlasništvo građana Hrvatske, nitko nije mogao prodati. Jer se radi o privatnom vlasništu. Neko je prodao tu infrastrukturu, a da te ugovore niko nije obeštetio i niko nije poništio. Osim što je došlo da se prešutno i taj dio istine dade drugom. Prema tome, taj odnos prema vlastitoj stvarnosti otvara 100 puta pitanje odgovornosti političkih struktura koje su polagale pravo na odluke bez kulturnih i materijalnih posljedica i odgovornosti za to. Da. I sad kad pričamo o privatizacijama, ovo što ste ranije spomenuli, banke koje su sanirane i prodane po daleko nižoj cijeni nego što je uložen novac za njihovu sanaciju. Međutim, u cijeloj toj priči privatizacije izdvaja se slučaj Zagrebačke banke. Ta privatizacija koja se dogodila po onom nekom Markovićevom modelu se zapravo na jedan neobičan način dogodila još krajem 89. godine. Da, prije zakona o bankama. Da, gdje je to nekako privatni, dakle bio udio od onog društvenog i privatnog, dakle taj mješoviti, iako je taj privatni bio u promilima, ne udio, ali formalno je postoje i to se mogu govoriti o mješovitom vlasništvu. Međutim, ono što je kasnije se događa, prodaja Zagrebačke banke Unicredita, sad zamislite, Italijani su postali navodno vlasnici Zagrebačke banke, a kad gledate upravo te banke, nema ni jednog Italijana tamo. Sad zamislite da vi imate, ne znam, firmu negdje, da Hrvatska ima negdje u manji, sad da nijedan direktor... To smatram jednim od najspornijih činova u takozvanoj pretvorbi i privatizaciji, to je Zagrebačka banka. I onoga časa kada je Trgovački sud donio odluku da se zbog kriminalizacije pretvorbe i privatizacije te banke, banka vrati u državno vlasništvo, ja sam saznao da poslije te presude je nestao sudski spis iz arhiva. Otvara se pitanje koje su to sve snage bile kad su mogle ući u arhiv, uzeti spis i da nestane. Ono što je sud odlučio. I ja, s obzirom da se moram tu zadržati, tu prestati, otvara cijeli niz pitanja da se radi o korupciji, ali više ne sudaca i sudova i vještaka ili ovi stečajni upravitelja i tako dalje, nego se tu radi o ozbiljnoj kolaboraciji onog što ja nazivam neprijateljima hrvatskog naroda. To je istina koju može provjeravati kod god hoće. Na taj način smo izgubili sve ono što vrijedi u takozvanom hrvatskom gospodarstvu i nije slučajno da je hrvatska stvarnost i narod spao na takozvanu šlepersku ekonomiju, da čekamo hoće li ući kamion, hoćemo imati što jesti ili ne. 3 milijarde eura hrane se uvozi u Hrvatsku kod takvih mogućnosti spram budućnosti da smo mogli toliko izvoziti. Prema tome mi smo doveli cijelu stvarnost i u poljoprivrednoj proizvodnji i industriji
do nule, a da nitko nije bio odgovoran za ništa. Sva ta pusta suđenja i pokušaj suđenja i tako dalje nije rezultirao ama baš ničim, što znači da smo pravna država i da je državno odvjetništvo djelovalo u pravcu, u smislu pravnog poretka, a da smo makar dio toga mogli zaustaviti ili vratiti narod ovoga prostora da ne opstane gol, siromašan i obespravljen. E sad kad spominjamo, dakle, Zagrebačku banku i ne znam koliko je njen udio na tržištu, uz Privrednu i Raiffeisen, ja mislim su oni tu, dakle, prva 3-4 mjesta zauzimaju. Međutim, ono što razlikuje Zagrebačku banku od ostalih banaka je njena, eto, slučajno se potrefi da u kadrovskoj strukturi Hrvatske narodne banke se često nalaze ljudi koji su prethodno bili u Zagrebačkoj banci. Ne? Je li to neka, postoji li neka tajna veza između Hrvatske narodne banke? Ono što ja znam, to nije slučajno. S obzirom da od 1991. godine u razdvajanju vlasti u Hrvatskom saboru na zakonodavnu, izvršnu i sudbenu, nikada nismo imali poziciju monetarne vlasti u jedinstvu vlasti. Prema tome, ta institucija se otuđila, gotovo privatizirala monetarnu vlast, monetarni sustav i monetarnu politiku sa onima koji su je podržavali iz takozvanih domaćih banaka, kao što su bili Privredna banka ili ova Zagrebačka banka. Prema tome, ti kadrovi su zapravo odlučivali i o funkciji takozvane Narodne banke i Narodna banka se nije puno miješala u rad niti Privredne, a niti Zagrebačke banke kao talijanski banka, kao strani banak. Ali dobro, još recimo u to vrijeme, dakle, zakon o Hrvatskoj narodnoj banci je imao, dakle, određivao je da HNB mora, guverner HNB-a mora jednom godišnje saboru predstaviti izvješće i sabor je glasao, odnosno prihvaćao ili odbijao. Ne? Dakle, imao je mogućnost utjecaja. Unazad, čini se, 4-5 godina je taj zakon promijenjen i sada guverner HNB-a daje samo na uvid izvješće, ali o izvješću se ne glasa. Ne? Zapravo, nikada taj stupanj odgovornosti te glavne institucije, Središnje banke ili Hrvatske banke prema Hrvatskom saboru, nikada nije bio na razini one odgovornosti monetarne vlasti prema jedinstvu vlasti kao što bi trebalo biti. Znači, nije slučajno da se monetarna vlast otuđila, izdvojila u civilizaciju koja je sve za novac, da naša akumulacija bude na računima stranih banaka i da danas politička vlast posuđuje taj novac, tu akumulaciju od stranih banaka u Hrvatskoj, tako bi trebalo to nazivati, po cijeni, za koje oni kažu, sve nižim kamatama. Prema tome, te banke zapravo posuđuju tu akumulaciju, pa ta akumulacija nije mala, mi imamo negdje sve ukupno oko 540 milijardi kuna domaće akumulacije od štednje pa do državnih takozvanih pričuva, investicijskih fondova, mirovinskih fondova, štednje i tako dalje, a da ne raspolažemo s tom akumulacijom, upravo zato što mi nemamo monetarnu vlast u jedinstvu vlasti. Da, ne raspolažemo zato jer se na taj način onda tjeraju pojedini državni resori da se idu zaduživati u komercijalnim bankama, po komercijalnim i to stranim komercijalnim bankama, da. Ne domaćim bankama. Pazite, to su strane banke u Hrvatskoj, to su filijale. Dakle, to su, sada ulazimo u prostor, dakle, ta jedna regulativa koju bi HNB kao jedna centralna banka trebala raditi, dakle, ona bi trebala biti u funkciji kontroliranja sustava, održanja jednog reda, poštivanja zakona, akata, odnosa među banaka, ali prije svega da sve to što radi da bude u funkciji razvoja gospodarstva. Ne može biti tako i to od nje nemojte tražiti, jer prije svega morali smo imati odluku Hrvatskog sabora da se monetarna vlast vrati u jedinstvo vlasti i da Narodna banka bude odgovorna saboru, a ne ECB-u u Frankfurtu. Prema tome, dok to nemamo, ovo je sve drugo priče. Da. E, ali zašto je glavni i jedini cilj rada Hrvatske narodne banke održanje stabilnosti tečaja? To je, dakle, mantra koja se ponavlja kako se mijenjaju... Ja znam u sociologiji ekonomije da je Zavod za cijene regulirao cijene u Hrvatskoj stvarnosti i na tržištu.
i da to nije nikakva zadaća, niti može biti zadaća Središnje banke. Središnja banka mora voditi računa o odnosu količine novca i vrijednosti u prometu. To je osnovna zadaća Središnje banke koja više ne postoji. Znači, to je neko skinuo. Onoga časa kada je novac došao u vlasništvo poslovnih banaka i otuđen od države, a paradigma novac je vezana za državu, a ne za poslovne banke, od onda je u ovoj stvarnosti krenulo nizbrdo. I nikad više nisam siguran, ako ne dođe do toga da Hrvatski sabor donese novi zakon o Hrvatskoj narodnoj banci i da tu banku vrati u monetarnu vlast, radi u jedinstvo vlasti, mi smo na sve većem, pazite, u sve većem procijepu između onog što ćemo trošiti i onog što ćemo moći kupiti. Da, jer zapravo su banke postale zalagaonice, a oni država su, ne, je... Ne, oni su vlasnici država... novca, oni su postale, pazite, jedna legalna, jedan oblik, kako se to zvalo, korupcije, ili jedan oblik zapravo posredovanja novca između pojedinca, pazi, i poslovne banke. I na tome su se razuzdale do te mjere da su milijardske dobiti ostvarivale i iznosile u matične banke na teret ove sirotinje koja je ostala ovdje bez ičega. A jesu li matične banke matične, koje formalno slove tako, ili su možda ipak tu neki krugovi ti bivših, mislim, recimo, da je, vladajućih da, struktura na to, tim bankama? Da, odgovor na to pitanje je opet je stvar državnog odvjetništva. Mislim da sam jasan. Da. Na to, o tome nas dva ne može nagađati. Ali to, tu ima da. Jako puno indicija koje upućuju upravo ja na tako. Ne mogu. Ali zašto, dakle, Hrvatska narodna banka ima vrlo, ima poluge kojima može utjecati na gospodarske tokove, ne, dakle, uvoz, izvoz, recimo, samo tečajnom politikom, ne, diktiranje kamata za pojedine društvene grane. One razvoja, može, točno da. Je, ona ima poziciju da pojedincima utječe ili doprinosi na zapravo na tim instrumentima pomoću kojih vlada. E sad, budući to ne koristite instrumente koji bi bili, dakle, u funkciji razvoja, izvoza, proizvodnje i tako dalje, nego pretvara hrvatsku ekonomiju u trgovačku, uvozničku, ne, onda se postavlja pitanje, dakle, koji bi tu bili motivi, koji su tu onda, dakle, poslovni krugovi koji ima interesa ovakvog stanja u Hrvatskoj, ovakvog, dakle, takvog poslovanja, rada, djelovanja HNB-a. Zaključno, hrvatsko gospodarstvo i hrvatska stvarnost se ne može oslanjati u smislu budućnosti, neke bolje budućnosti, na odnos te institucije prema Hrvatskom saboru i prema hrvatskom narodu. Znači, ona je otuđena i ne može računati na nju. Ovo sve što se događa kao da nešto pomaže, nešto, zapravo to nije ništa. Dobro, je li to trend evropski da centralne banke više ne odgovaraju domaćim parlamentima? Sad ste otvorili jedno pitanje kako Federalne rezerve Sjedinjenih Američkih Država imaju kontrolu nad gotovo svim središnjim bankama Zapada pa i Europe, a na taj način i Hrvatske narodne banke. Te federalne rezerve, znači ta monetarna politika objedinila je funkcije svih središnjih banaka, pa i Hrvatske. Prema tome, ne možemo mi izvan ECB-a, a ECB ne može izvan federalnih rezervi, jer smo vezani i obvezani da ćemo se ponašati u skladu sa tom globalnom monetarnom politikom koju vodi Međunarodni monetarni fond i prati kretanja kapitala u Europi i svijetu. Ali nije tako u svim državama Europe. Pa ne, sigurno recimo, da nije. U Mađarsku, evo, znam za Mađarsku, dakle, njihova centralna banka je koristila te poluge do te mjere da su komercijalne banke zaprijetile da će izaći iz Mađarske, da će napustiti, jer nisu, jel, po njihovom tumačenju bili zadovoljeni, ugroženi su im bili neki uvjeti poslovanja. Dobili su odgovor od vodstva države da ako hoće neka slobodno idu. Nijedna nije otišla. Nijedna nije ošla, svi su, dakle, prihvatili diktat novih uvjeta. Iza toga ste čuli kakva je bila halabuka protiv njihovog zapravo premijera Orbana. Kad je on izišao sa svojim političkim stavom da se ne da manipulirati. U Hrvatskoj mi takvog Orbana nemamo.
Dobro, buka je stalno tu prisutna i ništa se oni ništa. Dalje, i dalje oni žive, rade posto onako kako kreiraju. E sad, imamo li mi tu, dakle, opet da se vratimo na raniji dio razgovora, dakle, na toj političkoj pozornici, među tim različitim političkim opcijama, ima li tu ili kadrovski, intelektualno ili empirijski dovoljno znanja, iskustva i neke karizme da se pojavi netko ili neki krug ljudi koji bi nešto mogao svi dosadašnji guverneri koje Hrvatska imala od 1991. godine, jedino sam uvažavao profesora Peru Jurkovića, koji je ipak znao što je monetarna vlast, što je monetarni sustav i monetarna politika. Ovo drugo su sve amateri koji nikad ništa nisu učili niti mogu znat ono što se od njih traži u smislu odgovora na ovo vaše pitanje. Evo sad kad ste spomenuli guvernere, sjećam se guverner Željko Rohatinski, negdje to je prije desetak ili nešto malo više godina, bila je, aktualizirali su se teme oko da se valutna klauzula proglasi neustavnom, protuustavno, dakle da se kao mehanizam ukloni i da se onda teče konačno iz tog jednog čvrstog fiksiranog uz euro da bude klizni, tako da tržište da polagano i da ide lagano prema jednom blagom padu. Ne. Tada je Rohatinski u nekom intervju izjavio da ako bi se dakle smanjila vrijednost kune odnosno na strane valute, da bi to onda ugrozilo štednju u stranoj valuti koji ima velika većina hrvatskih građana u bankama i da bi zapravo hrvatski građani na taj način bi bila obezvrijeđena njihova štenja. E sad to, eto, nije mi jasno kako je to moguće. Kako bi, ako bi tečaj kune pao u odnosu na euro, zašto bi nekome štenja u eurima propala? To je bilo mišljenje vlasnika štednje, hrvatske štednje, takozvane hrvatske štednje. Ta štednja po strukturi pripada vrlo malom broju vlasnika štednih uloga. Prema tome, vjerojatno, ti krupni kapitalisti Hrvatske su utjecali na takvu odluku i njegovu i Narodne banke. Prema tome, oni su ti koji su odlučivali iz nevidljivog prostora. Kako izgleda njegov nasljednik, Vujčić, današnji guverner? Pa mislim, ja ne mogu od tog čovjeka tražiti posebnu odgovornost, jer znam da ga nikada nismo učili, sada sam ja puno stariji i prisutniji na Kennedy u trgu od njega, a nikad ga nismo poučili da razumije taj problem monetarne vlasti u jedinstvu vlasti. On je prihvatio stanje koje mu je predato, znači otuđenu monetarnu politiku i otuđenu monetarnu vlast, i tom monetarnom politikom on i dalje zapravo ustrajava, jer je to nasljeđe koje je dobio u Narodnoj banci i zato prima plaću. E sad, znači imamo tu situaciju da država živi na kredit, da veliki broj gospodarskih subjekata živi na kredit i naravno veliki broj građana. E sad, posljedice za dakle, one faktičke, materijalne koje se događa, ali kako je u tom jednom kulturološkom, civilizacijskom kontekstu, dakle, život na kredit, pretvaranje države u jedan veliki feud, pretvaranje ljudi u kmetove, u robove, gubitak slobode, ne? Što to donosi sa običnim hrvatskim čovjekom? Što će se pretvoriti ljudi u Hrvatskoj? Da, autoritarna vlast predsjednika Tuđmana ostavila je svoju vlast krajem 90. godina sa dugom od 9 milijardi i 600 ili 800 milijuna dolara. I to je bilo onoga časa kada je zapravo smijenjena vlast predsjednika Tuđmana i došla je autokratska vlast. Ta oblik civilizacijskog ustroja koja posreduje slobodu pojedinca, gospodarstva i naroda sa centrima moći, samo za Račanove vlasti to je narastao na 23 milijarde, a sa zapravo vlašću od, kak se zove? Sanadera. Sanadera narasla je na preko 47 milijardi bez kamata. Prema tome, ta autokratska država i autokratska vlast nikoga nije pitala za to što čini. Ono što znam u sociologiji države je to da nema nitko legitimiteta
da može vladati na dug. Znači, svi međunarodni ugovori o zaduživanju naroda ovoga prostora morali su proći ratifikaciju kroz Hrvatski sabor, takav kakav jeste. Nijedan nije prošao. Znači, ministar financija nema uporišta ni u čemu da odlazi sam u Washington ili u Pariz i bilo gdje i da posuđuje novac u ime naroda i u ime države za koju smo rekli u kakvom smo stanju, što znači da je ta zapravo samovolja političke vlasti bez odgovornosti. Ili, na primjer, prije mjesec dana izdavali smo obveznice na 20 godina i tako dalje. Ko može nestvorene i nerođene ljude zaduživati na tako dugi rok? To je jedno pitanje, opet pitanje odgovornosti i političke i društvene, to je jedno. I drugo, nakon razlaza kao izlaza, novo nastale političke tvorevine na tlu bivše Jugoslavije dužne su preko 240 milijardi eura duga, od toga Slovenija i Hrvatska imaju oko 100. Prema tome, sva djeca i budući unuci i praunuci novo nastali politički tvorevina su u 10 puta ili 50 puta težem položaju nego u činu razlaza kao izlaza iz projekta Jugoslavije. I sad objasnite jednu stvar. Dakle, spominjete da je tu kraj Tuđmanove vlasti, 1999. Hrvatska je bila dužna tamo negde oko 8,7, čini mi se, milijardi dolara. Da je bio i prema podacima... To su bili euri, to su bili euri. 7 milijardi nešto. Ili 9 milijardi dolara. Da, 9 i nešto milijardi dolara. E sad, struktura tog duga je negde malo više od 5 milijardi je bilo naslijeđeno od bivše Jugoslavije, ne? 3,800. E, a u tih 10 godina, s obzirom da je bio rat, rat imao svoju cijenu, treba, znači, trošnja je bila ogromna, kupovine, oruđa, plaćevanike i tako dalje, i tih 10 godina, barem jedno 7, nije moglo uopće normalno funkcionirati. I dakle, sa takvim nevjerojatno otežanim okolnostima poslovanja, država se zadužila, znači, oko 4 milijarde eura. Da. A sad ove godine, prije, dakle, ova korona kriza se dogodila, 2 mjeseca je došlo do zastoja nekih bazičnih funkcioniranja i država će se mora zadužiti, čini mi se, oko... Ne, ne mora se zadužiti, nego tako se hoće. Dobro, ali evo, dakle, tu se sad pojavlja rupa od 7 milijardi. Kako, znači, ovdje u 2 mjeseca 7 milijardi, a tamo u 10 godina sa ratom i sa svim cirkusima 4, ne? To je ta... Taj čin posredovanja slobode pojedinca, gospodarstva i naroda sa centrima moći, za razliku od autoritarne vlasti Tuđmana, autokratska vlast sebi je uzurpirala to pravo da vlada na dug, a da ne pita nikog. Morate znati da legitimitet takve vlasti ne postoji i to se mora zaustaviti i to je moguće samo ako se dođe do konstituirana Hrvatskog sabora u mislu više stranačija, da izvršna vlast mora polagati račune Hrvatskom saboru ili referendumu. U suprotnom, ako ne znaju i ne mogu vladati, oni moraju napustiti vlast. Da. E sad, u sve ovo što, dakle, uz korupciju, uz, dakle, neodgovornost ili institucionaliziranu neodgovornost, ili, dakle, uz to da su... ključni financijski tokovi u rukama ili manjih skupina koje, eto, kako god je nazovemo, ili ovi neki centralni regulatorni sustavi su očito pod kontrolom nekih centara moći koji nisu hrvatski, dakle, tu nikakav su. E sad, kako onda kako ako svemu tome još pridodamo zapravo još jedan problem, a to je prenormiranost sustava, ne? Da. Dakle, imamo situaciju da od onih svakih, recimo, 3-4 godine se ono mijenjaju neka, kako se to zove, ZKP, zakon o kaznenom progonu, ali svaki nekoliko mjeseci neki novi aktovi u funkcioniranju bazične državne administracije. Da. I to do te mjere se stvari reguliraju da je gotovo nemoguće se posvetiti nekakvom poslovanju. Evo, recimo, prije nekoliko mjeseci bila je situacija na jednom fakultetu, čini mi se da je bilo pitanje nekog natječaja i novca koji treba dobiti natječaj i postavili su pitanje
nadležnom ministru, zašto je zatražena toliko komplicirana regulativa samo za realizaciju tog natječaja, jer više od 70% vremena koji će, dakle, oni korisnici tog sredstava će potrošiti samo na taj administrativni dio zatvaranja tog natječaja, a tek 30% vremena će im ostati za bavljanje s onim za što su dobili novac. Pazite, mi smo otvorili pitanje složenosti takozvanog pravnog poretka nad hrvatskom stvarnošću koji proizlazi iz uvjetovanja evropske pravne stečevine. Mješavina toga evropskog prava, negdje oko 200.000 kartica pravne stečevine, plus domaće zakonodavstvo, zapravo stvaraju zbrku ili stvaraju gustoću zakonodavnog pravnog reguliranja svakog segmenta društvenih i ekonomskih odnosa. Prema tome, dok god ne budemo imali pravni konstrukt hrvatske stvarnosti, politički i pravni, dotle će ova stvarnost zapravo biti pod utjecajem odnosa snaga domaćih i onih iz inozemstva. Svi ove pitanje zapravo ja vas vodim prema jednom ključnom pitanju koje ćemo doći još kroz nekoliko minuta. Evo, još jedno između toga pod pitanje, dakle, poduzetništvo, je li poduzetništvo po tome kako se tretira u Hrvatskoj od toga da, ne znam, poduzetnik će imati od banaka teže uvjete za dobivanje kredita, više kamate nego ako netko hoće primjerice kupiti auto, ne? Je li poduzetništvo problem za državu? Je li poduzetništvo zapravo jedan oblik, kako bih rekao, pljačkaškog plijena za sustav? Ne? Jer poduzetnici su stalno izloženi takvom jednom tretmanu od državne regulative da se umjesto proizvodnje nameće se trgovina, nameće se uvoz, ne? Nameće se, ne, evo, tu je onda recimo turizam umjesto proizvodnje, iako i on je tu negdje između, ali zašto? Ili recimo stanogradnja. Stanogradnja isto je pitanje koliko je ona u razini stvarnog stvaranja vrijednosti. Ne? Zašto je to poduzetništvo stvaranje vrijednosti ima najlošiji tretman u državi? Ne samo da ima loš tretman, nego ono ima unutar sebe oko 28 ili 30 raznih oblika i raznih udruga. Znači, sama udruga poduzetnika unutar sebe je u sukobu. Radnici su u sukobu putem 417 ili 20 sindikata. Politička vlast je u sukobu sa 150 političkih organizacija. Znači, mi one aktere koji bi trebali donositi odluke koje imaju perspektivu za narod ovoga prostora u takozvanom gospodarsko-socijalnom vijeću, ono što se može primjećivati u praksi, da još uvijek politička vlast lakše manipulira sa poduzetnicima nego sa radnicima. Jedan put je u dosluhu sa poduzetnicima, drugi protiv radnika, drugi put u dosluhu sa radnicima protiv poduzetnika. To otvara pitanje kada i kako ćemo autokratsku državu, državu nužde, pretvoriti u parlamentarni sustav odlučivanja, jer ovo koje imamo nije. Znači da hrvatski poduzetnici, hrvatski radnici sa aktualnom vlašću donose odluke koje imaju kulturne i materijalne posljedice u hrvatskoj stvarnosti. Mi smo još tako daleko od toga, upravo zbog toga što politička vlast je još uvijek iznad poduzetnika i iznad radnika. Znači, oni su iznad bilo kakve odluke koje bi gospodarsko-socijalno vijeće trebalo imati. Da, jer kad si... Prema tome, hrvatski poduzetnici ne mogu ni hrvatski radnici primiti tu povijesnu ulogu da odlučuju na hipotenuzi s katetama spram zapravo političke vlasti, jer politička vlast ne napušta i ne želi napustiti autokratsku državu i prihvatiti organizaciju ove stvarnosti kroz parlamentarni sustav odlučivanja, kroz takozvanu državu razuma. Mi smo još tako daleko od države razuma da će nam se još dugo događati ovo što nam se događa, nepoželjno, umjesto ovog poželjnog što očekujete. Evo, tu se sad dotaknuo jedan zanimljiv problem. Dakle, gospodarske strategije, evo sad ćemo u ovo predizborno vrijeme slušati o nekakvih gospodarskih planova pojedinih, dakle, stranaka, opcija, ne? Dakle, i sve gospodarske strategije se temelje upravo na cilju stvaranja profita, ne? A je li
Može li profit biti jedini normativ za određivanje neke gospodarske strategije? Evo primjerice na turizmu, to sad možemo vidjeti. Ne? Dakle, turizam zapravo kao jedna djelatnost koja se bavi prodajom hedonizma, na primjer. I sad evo, tu pojavilo se mjesec, dva dana jedan udarac na cijeli sustav i kompletna struktura turističkog djelatnosti je došla pod veliki znak upitnika, ne? Što da je ovo malo potrajalo dulje, ostali bi bez sezone i kolike bi bile nemjerljive štete. Međutim, što znači, čime se zapravo bavi turizam i kakav utjecaj turizam ima samo na stanovništvo koje u tom prostoru živi, koje se time bavi? Kakve su to civilizacijski, kulturološki trendovi? Pogledajte mlade koji ono što mi u temelju učenja imamo pogrešno, da kulturni mem profita je zamijenio kulturni mem morala. Znači, svaki oblik odgovornosti prema hrvatskoj stvarnosti. Turizam nije bio nikada gospodarska grana broj jedan, niti će biti. Oni koji tako to tumače, manipuliraju sa stvarnošću na dugi rok. Prema tome, turizam je relacioni fenomen koji se događa oko prirodnih i sociokulturnih vrijednosti, a ne gospodarska grana broj jedan, tim više što znamo da je najveći dio hotelijerstva na Jadranu u vlasništvu stranaca. Jedan mali dio gostiteljstva se nalazi u vlasništvu, privatnom vlasništvu hrvatskih građana. Prema tome, taj odnos između hotelijerstva i ugostiteljstva i takozvanih gostiju, jedno od temeljnih pitanja, tko snosi odgovornost za njihov prijem i za njihov ispraćaj. Prema tome, mi ne možemo tretirati turizam kao gospodarsku granu broj jedan i oslanjati ekonomiju i državu na prihode od turista. Jer prihodi od turista zapravo su sasvim nešto drugo i potrošnja tih stranaca ili domaćih gostiju je sasvim nešto drugo, a ne ono što im mi nudimo. Ali koja je cijena tog novca? Koja je cijena tog novca u turi? Pogledajte recimo jedna Novalja. Koja da, tamo 60, da. Koja je preko ljeta izložena jednoj agresiji. Da, je, ne ono, samo to, nemoral, nego agresivnosti, nego se na taj način može najlakše doći do novca. Upozorio sam da je isticanje prihoda od turizma tragično ako ministar turizma ne spominje troškove tog fenomena, koji su daleko, daleko veći od prihoda. 69% prihoda od takozvanog turizma su privatni. Samo nešto drugo je, oni ostatak postoje, tobože ide ka državi. Prema tome, netko ima razloga da zagovara taj fenomen kao gospodarsku granu broj jedan, s tim da nitko ne spominje da višestruki troškovi padaju na teret hrvatskom narodu, odnosno društvu u cjelini. Milijuni tona smeća koji ostaju, plus Jadran koji će za 50 godina biti ono što niko ne očekuje, pa i ovo smeće koje su ovi gradovi sa priobalja prebacili preko brda gore, da to ostaje zapravo neriješeno i da ostaje generacijama koje nemaju veze sa prihodom od tog turizma. Ali ne samo to, Beri, molim te, hoćeš mi čašu vode napraviti. Ali ne samo to, nego pazite, znači turizam je 3 do 6 mjeseci godišnje. Ljudi rade, onda ostatak godine zapravo nisu u mogućnosti se pozabaviti nekim ozbiljnim projektima i zapravo onda jedan veći dio vremena ne rade. Dakle, imamo situaciju nerada. Dakle, ne zato što ne žele, nego teško je, dakle, započeti. To su uglavnom onda neki kratkotrajni projekti na nekim osobnim razinama. Ne? Onda imamo tu situaciju da ljudi dok traje turizam su izloženi prodoru nekakvih kulturoloških vrijednosti koje odudaraju od tradicije nekakvih društvenih vrijednosti Hrvatske. I onečišćenju i prostora i podmore. Imamo, to je taj dio zapravo problema koji otvaram, da su troškovi zapravo daleko veći od tih prihoda, da su prihodi privatni, a da su troškovi društveni. Prema tome, mi moramo razumjeti zapravo kako forsirati
E, i ono, to tim više što svi hoteli na Jadranu koji su postali u stranom vlasništu uvoze sve živo. E, to isto od kreveta do ali... hrane, do pića, do svega. Prema tome mi otok, pazite, nemamo ništa osim što imamo taj PDV koji će, ako stranac dođe u... Da, turizam, veliki trgovački centar pa i roba plati, iz da, svih... Da, vrlo malo. E, ali međutim, cijela ta konstrukcija turizma se temelji, dakle, pod pretpostavkom da ne dođe do nekih ozbiljnih potresa. Evo, sad se dogodi taj potres sa ovom epidemijom, a sad zamislite da dođe do nekih, do neke širi nestabilnosti. To se kaže da granice, da Evropa nije bez granica. Evropa ima granice i nigdje, prošao sam cijelu Evropu, Evropa nigdje nije uklonila brklje. One stoje sanitarnih razloga radi. I kad se one zatvore, onda šleper ekonomija stoji. To morate primiti na znanje. I taj nered može izazvati kogod hoće, jer odnosi u Evropi nisu na toj razini kako se predstavlja da je Evropska zajednica. Evropska zajednica to uopće nije. Evropska unija je sasvim nešto drugo do Evropske zajednice. Prema tome, mogućnost da za sanitarne prepreke ili zabrane prolaze na granicama je jedno od najozbiljnijih pitanja, pazite, forsiranja toga fenomena. E, sad imamo dalje još jedno potpitanje prema ovom zadnjem ključnom, dakle, iseljavanje mladih ljudi, ne? Iseljavanje prije svega radno sposobne, ali i mladih ljudi, ne? I sad tu se postavlja pitanje, koja je funkcija toga, ne? Je li to razbijanje, dakle, hrvatski identitet iseljenika se isto tako ne čuva, ne njeguje od... Formalno da, ali se zapravo sve čini da bi se te iseljenike što više distanciralo dalje, politički marginaliziralo, ne? U odnosu na, evo, zakonodavstvo, ne? To je, dakle, odbacivanje iseljenika, dakle, ono vrijedno... Udaljavanje, sposobu, još... I njihovo... rezanje njihovih identitetskih korijena kao Hrvata, kao pripadnika našeg, naše da, zajednice. Da, sad ste tu otvorili još jedno dublje treće pitanje, gdje smo mi mlade ljude doveli u stanje takozvanog trogeneracijskog sindroma. U stanje u kojem ne znaju napraviti alat svojih djedova, a super tehnike i tehnologije im neće biti dostupne. To je jedan problem. Drugi je problem što je politička vlast otvorila granice da odlaze van, da im ne smetaju ovdje. I na taj način su mislili da je politička vlast, posebno ova zadnja, mislila da je riješila problem nezaposlenosti u Hrvatskoj. Nije, a vratit će nam se. Prema tome, takav način rješavanja problema a nema nikakvu perspektivu ni za pojedinca, mladog čovjeka, a posebno ne i za hrvatsko društvo. E da, i sad kad pogledamo ovako ad hoc nabrani cijeli niz tih silnica koje djeluju vrlo destruktivno prema logici života u Hrvatskoj, ne, gospodarstvu. Smislu života. Stvaranju neke pozitivne atmosfere, kulturnog nadgradnje, razvoja, civilizacijskog poboljšanja, tako dalje. Znači, od korupcije, od krađe, od preprodaje po nižim cijenama, od tog jednog pravosuđa koje... Evo sad nedavno sam vidio jedan zanimljiv tekst, mislim, zanimljiv, tužano. Sjećate se afere Podravka, nekad je ona firma SMS, onaj Srđan Mlađančić, su bili tu jedan od optuženih i sad se ispostavilo, dakle, da su sve te presude pale, mislim da mu još i nešto ostalo, ne? Srđan propo. Da, i sad, pazite, obiteljski tragedije, kćer mu je, ono, razbolila se, stradala supruga, isto tako, njemu je firma, 180 ljudi je radilo u toj firmi, ne? On danas kuplja boce, tamo u Splitu. I sad zamislite, tko će njemu, kako obeštećenje, on će sad vjerojatno moći neko obeštećenje dobiti, ali tko može vratiti i namiriti tu njegovu osobno, dakle, poraz, štetu koja mu se dogodila. A takvih je cijeli niz takvih primjera. Pazite, nije Srđan sam, pazite. Tu se otvara pitanje odgovornosti sudstva i državnog odvjetništva za podignute optužnice bez utemeljenja. Oni bi morali biti odgovorni za takvo stradanje i takve posljedice, pazite, promašenih tužbi i promašenih suđenja. Posebno što se svakog dana može čuti da i suci, pa i stečajni upravitelji izvlače milijune ispornih slučajeva. Znači, ovdje otvaramo pitanje odgovornosti pravne države ili pravnog ustroja ili konstrukta društva za ono što se događa u društvu. Dok god zapravo
To nismo riješili, a nismo to riješili zbog toga što bi neko morao preuzeti odgovornost za takve presude i za takva, za takav progon, tim više što bi zapravo što to vjerojatno ta politička struktura ne može na sebe primiti takvu odgovornost jer bi priznala da su oni pogriješili. Zato se šuti o tome i šuti se o stradanjima koje su svakog dana, pazite, u javnom, u stvarnosti prisutni. Da, cijeli niz je takvih slučajeva, gdje su krenuli postupci, evo bankomat, recimo afera bankomat 2008-2009, kad je cijela ta struktura uprave Hrvatske poštanske banke, ljudi koji su s njima surađivali kao klijenti, svi su dakle završili u beskonačnom jednom kafkijanskom procesu koji svaki tri godine se iznova nešto ponavlja, padaju presude. Do dana današnjega to nije privedeno nikakvom kraju. Tu se sad otvara cijeli niz, dakle, ljudima je 10-12 godina života uzeto, tu su štete postane, tu su obiteljske tragedije i tu su na kraju krajeva sudske tužbe koje će ići prema državi zbog svega toga što je država... Ali te sudske tužbe su bliže političkom suđenju nego pravnom suđenju. Prema tome nisam slučajno otvorio problem pravnog konstrukta hrvatske stvarnosti u okolnostima kada nemamo političkog, nemamo ni pravnog konstrukta, znači da najveći dio zapravo svega toga što se događa pripada isključivo političkom vladanju ili političko-političkoj državi. E, i sad ovo to ključno pitanje što sam nekako sve pripremao, dakle, sa ovim, dakle, ono glasi, pa kako mi to još uvijek uspijevamo, evo, funkcionirati, živjeti država? Kad pogledamo kroz povijest hrvatskog naroda, zapravo nikad se bolje nije živjelo na ovim prostorima nego, evo, sad zadnjih 10 godina. Nikad, uvijek su bile neke gladi, nevolje, moralo se putovati negdje izvan Hrvatske, raditi, kupovati. Dakle, uvijek je bila neka težina života, nije sad dobro, ali u odnosu na usporedu sa ranijim razdobljima, nikako. Evo, kako to razumijete? Pazite, niste u pravu. Ja kao sociolog znam da 5% ljudi u Hrvatskoj živi obijesno. S naslova, ne znam da li s naslova rada ili znanja, ili ne znam na koji način stjecanja novca. 10-15% ili 10% živi vrlo dobro i 15% živi dobro. 70% Marko naroda u prostoru Hrvatske živi jako loše, na niskoj kvaliteti života, posebno ovaj dio umirovljenika i zaposlenih u hrvatskom gospodarstvu koji ne prelazi sa plaćom 5000 kuna ili 5-6 tisuća kuna plaće. I umirovljenici, pazite, gdje od 1.200.000 umirovljenika oko 670.000 ili 620.000 umirovljenika ima manju mirovinu od 3.000 kuna. Pa da, u redu, aj sad, možda ovo nije taj, možda ovo nije naj... Nemojte imati krivu predodžbu o kvaliteti života u prostoru Hrvatske. Prema tome, dogod mi to smatramo dobrim, neće biti promjena. Ne, ali gledajte, još uvijek se sustav funkcionira, ljudi žive... Ne funkcionira sustav jer mi sustava ne imamo. Kako objasniti, s obzirom na sve te destruktivne procese o kojima smo razgovarali, da to još uvijek, evo, ima se, niko ne umire se od radio. Vi hoćete reći da mi još, usprko svemu tome, da mi još uvijek postojimo. E, pa to recimo. Da, ali postojimo na sve nižoj razini kvalitete života. Mi živimo u stanju takozvane neoliberalne eutanazije, uskraćivanje svega, pa i hrane. Mi živimo u stanju egzistencijalne anksioznosti, straha od sutra ujutro za najveći broj stanovnika. Mi živimo u stanju sve lošijeg zdravlja, posebno žene i djece. Mi živimo u stanju neizvjesnosti koja ubija potrebu za postojanje. Prema tome, nemojte imati pogrešnu predstavu da se živi dobro jer nam je dobro. Živi se dobro zato što je službeno mišljenje jedno, a stvarno stanje drugo. A dobro, kolike su onda te rezerve, stalno, evo, sad sam vidio, nabavljeni su nekakvi paketomati u Hrvatskoj pošti, ne, po cijeni čini mi se 10 puta više nego što je to u neka realna procjena. Dakle, koliko tu ima novaca koji se može stalno izvlačiti iz Hrvatske? Taj dio istine pripada onom dijelu kako smo počeli sa problemom korupcije. Ali koliko se može? I šleper ekonomije. Cijeli niz tih lešinara... Da, još uvijek siše, jer se siše i zapravo troši supstanca. A narod sve lošije živi sa sve lošijim stanjem zdravlja i sa sve lošijom i neizvjesnijom budućnošću. Prema tome, mi moramo
ostvariti vezu sa desnom polutkog mozga sa hrvatskom stvarnošću, da bi došli do stvarne procjene života stanovništva. Jer ovo kako nam službena vlast preporuča, kad treba, mi ćemo se zadužiti. A ne pita se ima li osnove da se zadužimo, da ne pojedemo budućnost svojoj djeci. To je najstrašnije što nam se može dogoditi. Da. Jesu li ovakve, kad govorimo o tim nekim političkim opcijama na političkom tržištu, svi nekako se pokušavaju pozicionirati u neke prilično nejasne, znate, uvijek je tu neki desni centar, neka konzervativna desnica, nekakva, ne znam, proeuropski, demokršćanski, znate, sve to nešto umjereno u poziciji tog jednog centralnog dijela koji zapravo kao takav je onda ništa, nešto znači biti centar, ne? Je li ovo, kako bih rekao, ekstremno vrijeme, zapravo vrijeme koje traži onda i ekstremne političke opcije? Ne? Te ekstremne političke opcije su sasvim sigurno posljedica tog stanja o kojem mi govorimo, pazite, u hrvatskoj stvarnosti. Međutim, one nisu rješenje. To je neki mobitel stvarno. Dobro. Valjda će prestati. Prema tome, te ekstremne opcije, posebno ta ekstremno desna opcija koja se nudi kao rješenje, ona će tek doživjeti slom kad bi došla na vlast i kad bi se susrela sa stvarnim nemogućnostima, pazite, od posljedica onih koji su do sada uspijevali, bilo s naslova lijeve opcije ili tog centra. Prema tome, desna opcija nije svjesna kako stanje prihvaća po dolasku na vlast. Ja se možda onda reći ko, zapravo onda, ko pametan se može prihvatiti posla da ne, da, pametan, da uzme ovdje se otvara pitanje ko razuman može se prihvatiti odgovornosti, pazite, za vladanje ovom stvarnošću. Znači ovdje se postavlja pitanje da li ti koji nam se nude i uopće pomišljaju da će biti odgovorni ili da bi trebali biti odgovorni za upravljanje ovom stvarnošću, gdje upravljački kapacitet zaostaje za rastom i složenošću problema koje je netko proizveo u ovih 30 godina i ne samo ovih 30. Prema tome, to nitko od onih koji su se pojavili na političkoj sceni ni blizu nisu te razine svijesti, a kamoli samo svijesti. Prema tome, deficit svijesti upravljačke strukture, pa posebno samo svijesti, jedno od temeljnih pitanja da će se svi prihvatiti vlasti da bi došli na vlast i upravljali tom stvarnošću bez odgovornosti. Ako nema odgovornosti i postoje samo privilegije, onda je ova stvarnost osuđena na nestajanje ili pristajanje na nestajanje u ovom što se događa. Dakle, ekstremno vrijeme, ekstremni trenutak zahtjeva određene ekstremne vjere, a evo, kao što ste sami sada rekli, pitanje je, dakle, za ekstremne mjere potrebno je jako puno, dakle, znati jasno detektirati, diagnosticirati problem, odrediti terapiju i biti spreman preuzeti odgovornost za sve ono što će se dogoditi kroz tako nešto. Ne? Da, a za to treba ono da bi to mogli, da. Oni su morali ponuditi programe javnosti na uvid, da se vidi tko je po tom programu taj koji razumije stvarnost i koji ima nekakvu percepciju o rješavanju problema koji imamo. Mi takvih programa nemamo, ni od HDZ-a, ni SDP-a, ni od ovih satelita oko njih, pa čak ni od te takozvane desne opcije koju nam nudi. Znači, to je pitanje jedne političke zrelosti za koju je potrebno... Političke odgovornosti. Zrelost nudi političku odgovornost. Mi političke zrelosti nemamo i moje mišljenje da nisu problem oni koji će doći na vlast, koji neće biti odgovorni, nego oni koji očekuju to od njih. E sad, s obzirom da toga nema, recite vaša procjena kako će se stvari razvijati u sljedećem razdoblju, možda godinu, dvije, tri, pet? Pa ono što ja znam traži od mene, da od vas tražim dvije potvrde, jednu od kardiologa, a drugu od neurologa. Da otrpite ono što ja znam što će se događati u ove godinu ili dvije dana i koje će žrtve ovaj narod platiti najprije zdravstvenim stanjem, a onda i manjem i sa svim onim što ga čeka u
neposredni 2 ili 3 ili 5 godina. Jer je naša stvarnost iscrpljena. Ona je potrošena. Jer je prepuštena šleperskoj ekonomiji, znači mi ništa ne znamo od onog što bi mogli znati da se susretnemo sa stvarnošću. Prema tome, na šleper ekonomiji budućnost naroda ovoga prostora je jako siromašna i jako neizvjesna. Možete biti malo precizni šta su, koje su to onda moguće ili vjerojatne situacije s kojima će se običan čovjek, prosječan čovjek u ovoj državi susresti u sljedećih godinu, dvije? Pa susrećemo se sa, najprije sa lošim zdravstvenim stanjem. Susrećemo se sa glađu, jer niko ne misli dalje na proizvodnju, bez obzira što nam se ovo dogodilo i upozorava da turizam ne može više biti, preferirati se, a da nitko ne spominje poljoprivrednu i industrijsku proizvodnju. Znači, promjene u mišljenju mi, Marko, nemamo, a kamoli mišljenja u stvarnosti. Prema tome, oni koji misle da vode i koji misle da će voditi ovu stvarnost, ne promišljaju na takvu kvalitativnu promjenu, da ova stvarnost može opstati samo iz sebe, pomoću sebe, a ne pomoću Evropske unije i ponude nekakvih novaca kojima ćemo pokriti ove rupe koje su se dogodile, a šta iza toga. Prema tome, promjene u mišljenju, u načinu vođenja i upravljanja ovim društvom nema. Dok god to neka politička stranka ne položi na stol u smislu koncepcije dugoročnog razvoja života, ona ne može odgovorno preuzeti vlast nad ovom stvarnošću. E, sad, kad u taj algoritam ubacimo još nestabilnost susjedstva, Bosna, Hercegovina, Srbije, tako da cijela ova regija, ne, dakle, šta, svakakve se tu ono, opcije zveckanja oružja, tu su onda migranti koji su opet nepoznanica za sebe. To su vanjske oblici ugroze. Ali sve to utječe, ne, i sad i opet možda te neke epidemijske situacije koje će se možda ponavljati, to još dodatno zapravo komplicira situaciju. Da, znači da mi nemamo svijesti o sebi. Nemamo svijesti u Evropi, nemamo svijesti u svijetu. Da bi opstali, mi moramo imati suvereno mišljenje nad vlastitim sadržajem onoga što se događa u svijetu, Evropi i hrvatskoj stvarnosti. Mi nemamo tu razinu promišljanja političkog vodstva koje nam se nudi da u buduće vodi ovu stvarnost. To narod mora tražiti od njih ili neka se ne pojavljuju na javnoj sceni sa ovim obećanjima lijevo-desno, sa obećanjima zapravo daljnjeg zaduživanja, sa obećanjima ovih pustih novaca koji će nam doći tobože iz Evropske unije i tako dalje. Mi ne možemo na toj prospekciji ishoda, na tim obećanjima zapravo prosuđivati svoju budućnost jer je ona potpuno neizvjesna. Da. Gospodine Kuliću, hvala vam lijepo, ali da možda ipak da probamo nešto pozitivno, samo malo tračak optimizma. Ipak povijest nas... Ne, ovo je znanstveni razgovor, ovo je znanstveni razgovor, nema projekcije laganja. Ja hoću da utvrdimo činjenično stanje i da, i sad otvara se pitanje, da, možeš jedno još eventualno pitanje, što predlažete u neposrednje... Pa evo, ajde, da, evo, da. Kad kažete tako, što biste vi predložili? Susret sviješću sa vlastitom stvarnošću je prvo. I to s naslova desne polutke mozga, koja mora biti u kontaktu sa stvarnošću. Ono što sam već još 90. godina predsjedniku Tuđmanu predlagao o nužnosti rekonstitucije hrvatskog društva i države. Što smo trebali tada napraviti, znači 97. i 98. godine. Od tada do danas kada je stupila u funkciju autokratska država, zapravo razgovora na tu temu nema. Znači ostajemo bez političkog i pravnog konstrukta. Bez rekonstitucije hrvatskog društva i države, bez političkog i pravnog konstrukta društva, ne može niko voditi ovo društvo u nepoznato na temelju obećanja plitkih ili dubokih. Znači, moramo ipak unutar sebe postići taj višestranački konsensus, ako uopće znamo upotrijebiti višestranačje, osim onog što se sukobljavaju. Kada bi postigli taj stupanj suglasnosti višestranačje u Hrvatskom saboru, možda bi obvezali i druge s tim da bi narod trebalo vratiti u politiku, a radnike u ekonomiju. Bez toga nemojte pričati priču da ćemo izići bez onog što smo do sada govorili.